Godine 1957. gradska čistoća konjskim je zapregama odvozila otpad na deponij na Gripama. Međutim, već 1964. deponij se s Gripa seli na današnji Karepovac. Na odlagalištu komunalnog otpada Karepovac svake godine pristigne više od 130.000 tona otpada. U tijeku 60 godina postojanja odlagališta na njemu je odloženo više od 7 milijuna metara kubičnih otpada. Te brojke govore o tome koliko je potrebno raditi kako bi se smanjila količina ukupno odloženog otpada. Sve to možemo postići prvenstveno time što ćemo odvojeno odlagati otpad koji se ponovno može upotrijebiti. Danas odlagalište Karepovac predstavlja tipično nesanirano odlagalište komunalnog otpada koje utječe na onečišćenje zraka, tla i podzemnih voda. Sanacija odlagališta danas se provodi u punom jeku. U sanaciji odlagališta sa svim raspoloživim resursima sudjeluje mnoštvo radnika i djelatnika. Sanacija Karepovca odvijat će se u nekoliko faza, a rad odlagališta planiran je do otvaranja Centra za gospodarenje otpadom. Sanacija Karepovca uključuje izgradnju hidranske mreže, trafostanice, izgradnju sustava za odvajanje procjednih voda te izgradnju i ispostavu sustava za odvajanje odlagališnog plina. Svrha sanacije je naravno smanjenje negativnog utjecaja na okoliš, a ovom akcijom grad Split sudjeluje u promoviranju kvalitetnijeg i zdravijeg života građana grada Splita. Koncept cjelokupne sanacije i ovoga dijela odlagališta je bio da se sa ovoga prostora ukloni stari otpad koji je prebacivan na južnu, zapadnu i sjevernu stranu odlagališta, tako da odlagalište dođe u svoje gabarite, a na ovoj plohi je izgrađena nova odlagališna ploha koja ima sve brtvene sustave, tako da prilikom budućeg odlaganja otpada procjedne vode nemaju apsolutno nikakav kontakt sa okolišem i to je primarni cilj same sanacije i budućeg odlaganja otpada na ovoj plohi. Stvaranje otpada ne može se spriječiti, no s njim se može postupati civilizirano i odgovorno. Građanskim odvajanjem otpada smanjuje se količina otpada koji pristiže na Karepovac, a većina razdvojenog otpada može se preinačiti u druge korisne stvari. Centar za gospodarenje otpadom je jedinstveno mjesto u Splitsko-dalmatinskoj županiji na kojega će se dovoziti miješani komunalni otpad radi obrade i odlaganja. Miješani komunalni otpad proći će kroz mehaničku obradu u potpuno automatiziranom sustavu obrade i tada će se izdvajati razne vrste materijala pogodnih za reciklažu. Papir, razne vrste plastike, metali, staklo. Biorazgradiva komponenta koja će se izdvojiti u tom procesu stabilizirat će se u postrojenju za biološku obradu. Odvojeno sakupljeni biootpad prerađivat će se u kompost, a odvojeno sakupljeni građevinski otpad obrađivat će se na reciklažnom dvorištu za građevinski otpad. Još imamo i odlagalište u centru na kojega će se odlagati neopasni otpad kao produkt obrade. Otvorenjem Centra za gospodarenje otpadom stvorit će se uvjeti da se zatvore sva današnja neusklađena odlagališta i smanji njihov utjecaj na okoliš. A obrada otpada i odlaganje na uređeno odlagalište u centru zapravo će donijeti taj ogroman napredak u gospodarenju otpadom u odnosu na sve sastavnice okoliša.